onda kaj s tim napravite? Pravite cvijeće, pravite strudku, pravite sve što god pravite od svježe, pravite i od suše. A na čemu to sušite? Na čemu? Pa ovako okačite, možete u kupovati. Aha, vani na zraku? Ne na zraku, može u sobi gdje je toplo. Aha, toplo mora biti. I u papirne vrećice spakujete i godinu dana traje. U kakve vrećice? U papirne vrećice. Aha, u papir. To su sve od prošle godine to cvijeće, to nije od ove godine. Prekrasno, a sve ste to vi uradili, jel? Sve ja radim. Aj, prekrasno. Igram se, vježbe radim. Prekrasno. Vježbe radim. Baš je lijepo. Sastavljam pjesme od kućija, kundave. Kuća nam je u genama ljudskog roda, znate to? Ne. Ne znate. Dajte da čujem Loza jednu. je nešto pokazala da je u genama roda ljudskoga. Loza se izmakla daleko od kud je nikla. I samo jedan plod ostavlja isto kao kuća starog roditelja. Joj, prekrasna je. Sve ste mi suze natjerali na oči. Ovo je krasno. Djeca ostavlja. Je, prekrasna je. Baš lijepo imala dalje. Krasno je. Da si imate za mustru. Hvala. Znate koliko je star ovaj kloper? 150 godina. Kad se tek pojavio bambus, kad se radio. Prekrasno. Ovo me deda imao aktnu torbu.